Dragi hrvatski branitelji, hrvatski junaci, drage obitelji Buljan, čast mi je, stvarno mi je čast biti danas među vama, zadovoljstvo i hvala vam na pozivu. Ono što je bitno rečeno je iz glave i usta zapovjednika. Ovo sve ostalo je dekor. Hvala na lijepim i inspiriranim govorima mojih prethodnika, dožupana i državnog tajnika. Ti govori su bili iz srca, ali i iz glave. Upravo onako kako je bila i operacija. Iz srca, nošena hrabrošću, ali planirana glavom, inteligentna. Ostali smo bez branitelja, bez našeg čovjeka, bez Ante Buljana, ali puno života je sačuvano. Znam da je to mala utjeha obitelji, ali vjerujem da je to u svakom slučaju duboki temelj ogromnog ponosa. Ova dolina je još uvijek bremenita dušama i duhovima naših predaka. On je stalno lebdao po nas. Ovdje su se stalno događale neke stvari. Tu, možda se i vidi odavde, je kula Nelipića, kula Kotromanića. Bičak, ili tako nekako se zove, kula Kotromanića, koju su gradili hrvatski velikaši u 15. stoljeću, iščezla nikad više obnovljena obitelj velikih hrvatskih ljudi koja je nestala u maglama i pomutnjama otomanskih osvajanja. Malo dalje je kula Prozor iznad Vrlike, također zadužbina iste obitelji. Ovdje se uvijek događala povijest i ta povijest je bila bremenita i uvijek je bilo u prevelikim dozama. Vjerujem i želim vjerovati da je ovaj život koji je dat prije 30 godina na ovom mjestu za Hrvatsku, zadnji život koji je u ratovima dat za Hrvatsku u ovom prostoru i u svim drugim prostorima gdje se naša zastava vije i gdje se naše ime čuje. Dragi prijatelji, hrvatski junaci, još jednom, s obzirom da je sve rečeno, rečeno je iz usta, iz glava i srca onih koji su ovdje bili i sudjelovali, na meni još jednom ostaje da vam se od srca zahvalim i da vam zaželim da se na ovom mjestu okupljate još puno godina, da se ove stvari ne zaborave, jer su jako bitne za duh nacije i za duše onih koji nas, bili vjernici, ne bili vjernici, gledaju i lebde iznad nas. To su duše branitelja i duše naših predaka kojih je ova dolina puna i kojih je ovaj kraj pun. Živjeli, živjela Hrvatska i domovini vjerni. Zahvaljujemo predsjedniku Republike, a prema protokolu sada bi trebali ovdje konjanici